Prije 10 dana tu nije bilo nijednog pupa. Znači da su baš mlade i one se mogu i sirove jesti. I to ću ti pokazati. Ove artičoke za salatu i na sirovo ću očistiti malo više. Kožasti listovi moraju se maknuti. Isto ću odrezati vrh, oguliti ovo zeleno po stabljici. I dok ne očistim ostale, idu obavezno u vodu sa limunom da ne oksidiraju. Jedino što su te artičoke kod nas zbilja nekakav luksuz, užasno su skupe. S obzirom da ja znam da ne iziskuju nekakvu preveliku pažnju, nije mi jasno zašto su tako skupe. Ali eto. Ovu mentu ću posipati po artičokama i to je način koji je savršen za ove potpuno mlade prve artičoke koje su još jako mekane. I obožavam kombinaciju mente i artičoka. Radim dressing za tu salatu, znači ovdje cijedim limun i još ću dodati, ovdje imam ulje od medvjeđeg luka. To sam napravila prije par dana i u hladnjaku može stajati sigurno 2 tjedna. I sad ide još gore pekorino. Moram probati. Savršeno.